Ravnatelju, čini se da je danas ipak postignuto neko rješenje. Učenik je ušao u školu. Da, eto, danas smo postigli rješenje. Danas je sretan dan za našu osnovnu školu Krapinske Toplice. Učenik je ušao temeljem propisa nošenja maske u zajedničkom prostoru sa svim učenicima i sada sjedi u svom osmom razredu zajedno sa svojim vršnjacima. Evo, uči povijest. Na koji način je to postignuto? Kako je došlo do dogovora? Evo, u dogovoru sa roditeljima i centrom vidjeli smo da je najbolje rješenje, što od početka ponavljamo, da učenik mora ići u školu, da mu je to i s jedne strane obveza, a s druge strane i dužnost. Prema tome, obrazovanje je ključ, a eto, učenik je danas krenuo na nastavu i nadam se da će tako ovi svi trenuci dalje tijekom ovog polugodišta i drugoga završiti normalno nastavnu godinu. Evo, neko vrijeme se spominjao kao zahtjev roditelja da se neki posebni uvjeti omoguće učeniku da bi bio na nastavi. Da li je tako ili će imati jednake uvjete kao i svi? Svi učenici imaju jednake uvjete, i prostorne i materijalne, tako i učenik osmog razreda. Znači, svi imaju iste uvjete, pod jednakim uvjetima i jednako uče jednaki učitelji. I ono što je najveselije, da evo ga, on je ipak danas krenuo u školu. Pa evo, upućen je roditelj da zajedno sa razrednikom vidi sve ove dane neprisutnosti učenika, a neprisutnost ćemo temeljiti temeljem pravilnika o pedagoškim mjerama. Pa naravno, sve službe su ovdje bile uperene i odrađivane kako bi se ovaj trenutak kada se učenik vrati u školi, mi bili spremni. Mi jesmo spremni, mi smo napravili sve preduvjete da se svi ove okolnosti koje su se ovdje tijekom ovih dana događale, kako bi se ne bi naškodile učenicima koji su bili u školi ili učeniku koji je danas konačno došao na nastavu. Pa ja se iskreno nadam, kad se svi sigurnosni uvjeti i ove procjene koje trebaju odraditi institucije oko nas utvrde da više nema nikakve ugroze, da mi možemo normalno funkcionirati i raditi, naravno da evo svih ovih službi neće biti ovdje, mislim da ćemo biti slobodni u svemu i da jednostavno ćemo disati punim plućima.